Moji dragi gledatelji, postoje određeni vitamini koji značajno mogu pomoći zdravlju vaše kralježnice i specijalno pomoći u smanjivanju rizika ili prirodnom liječenju najčešće bolesti koje mi danas nazivamo išijas, koje se smatra najučestalijom bolesti same kralježnice. Ja vam to znam iz svog iskustva jako dobro, jer sam u svom životu tisuća osoba iz cijelog svijeta izliječio od išijasa, a jedan od načina prirodnog liječenja bit će adekvatan unos najbitnijih vitamina. U današnjoj emisiji ćete saznati što je zapravo išijas, zbog čega nastaje i koje vitamine ili vitamin trebate uzimati, koje su preporučene dnevne doze i sl. Gotovo 10% odraslih osoba razvijenog svijeta će u svom životu razviti neku bolest leđa, a najčešće je išijas. Ono što možemo reći, ova bolest pogađa donji dio kralježnice, specijalno segment u medicini koji nazivamo lumbalna kralježnica. U njoj se nalazi 5 kralježaka, a između kojih se nalaze hrskavi jastučići kojih nazivamo diskovi. Sve tegobe koje traju dulje od 3 mjeseca su kronične tegobe i koje se puno teže liječe. Kao i sve bolesti, u onim ranim fazama oboljenja mi jednostavno rješavamo. Što bolest duže vremena traje, a vi se pogrešno liječite, prelazite u neozbiljnije situacije. Sve preko 3 mjeseca je kronična bolest koja je kasnije puno teža u samom liječenju. Iz lumbalne kralježnice izlazi najveći i najduži živac našega tijela, koji se naziva išijadični živac ili nervus išijadicus. On se grana od središnjeg donjeg dijela kralježnice i kroz male prostore pored kralježaka. Izlazi u svoju okolinu. Bitno je napomenuti, živac izlazi iz leđa i u nekoliko smjerova ide kroz samu kralježnicu, stražnicu, kukove, duboko kroz natkoljenicu i potkoljenicu i završava u samim stopalima. Dakle, imamo najduži i najveći živac našeg tijela, izlazi iz donjeg dijela leđa, prolazi kroz naše noge i završava u samim stopalima. I vi kad imate išijas, i u najvećem broju slučajeva u tom lumbalnom dijelu kralježnice gdje imate 5 kralježaka, imate pritisak na sami korijen živca. I onda on kasnije emitira ovu problematiku. Dakle, upala živca i pritisak na živac je najgori problem kod samoga išijasa. Možemo reći da mnoga stanja uzrokuju ovu bolest. To su prije svega degenerativne promjene kralježnice, stanja oštećenja diska koje se nazivaju diskus hernija, lumbago, bulging ili protruzija. Dalje razmišljajte o osteoporozi, piriformi sindromu, stenozi kralježnice, spondilodistezi ili u najgorim slučajevima tumorima i teškim infekcijama. Kada na sve ovo dodate starije godine života, prekomjernu tjelesnu težinu, sjedilački način života, lošu prehranu, stres, konzumiranje lijekova, alkohola, cigareta, shvaćate zašto su bolesti kralježnice jedna od najučestalijih bolesti modernog čovjeka. I svi ovo radite, jel tako, moji dragi gledatelji? Svaki dan uzimate sve ovo što ne treba i situacija bude samo sve gora. Još kao šećer na kraju, što radite, ignorirate vaše tegobe. Proće, dakle, boli me leđa, boli me noga, imamo trdice, žarenje, peckanje, kako god. Proće, popit ću tabletu 1, 2, 3, 5, 10 i situacija nikad nije bolja. I situacija što ide kasnije dalje, vi praktično ne možete izliječiti. Međutim, rekao sam vam, glavni problem će biti problemi sa živcima. I što vi u tijelu želite unositi? Želite unositi vitamine koji podržavaju, dakle, funkcioniranje vašega živaca, vašega mozga i smanjuju upale živca. I tu ključnu ulogu igraju apsolutno vitamini B skupine. Dakle, svi njih vama treba itekako ukoliko imate išijas. Međutim, daleko najvažniji će biti apsolutno vitamin B1 ili tiamid. On je koenzim koje tijelo koristi za metaboliziranje hrane za energiju i održavanje pravilnih funkcija srca i živaca. Tiamin ima važnu ulogu pomažući nam probaviti i izvući energiju iz hrane koju jedemo, pretvarajući hranjive tvari u upotrebljivu energiju u obliku adenozin trifosfata. I da ovo jednostavnije razumijete, dakle, sve što pojedete svaki dan, vi tu hranu kasnije morate pretvoriti u adekvatnu energiju u našem tijelu. Vama nijedna hrana koju vi konzumirate ne ide na bolje ako ne unosite vitamin B1. Dakle, vitamin B1 utječe na razgradnju hrane, od te razgradnje hrane mi imamo adekvatne zdravstvene blagodati. On je gradivni element od mozga i živaca. Bez dovoljno visokih razina tiamina, molekule koje se nalaze u ugljikohidratima i proteinima, tijelo ne može pravilno koristiti za obavljanje raznih životnih funkcija. I još nekoliko jako bitnih informacija. Vitamin B je jako bitan za dijabetičare, jer usporava probleme dugogodišnjeg i nekontroliranog dijabetisa, poput bolesti jetre, očiju, bubrega ili srca. Pomaže kod prirodnog smanjivanja stresa, te potiče puno bolji rad vašega mozga. Ajde, volite mi još nešto, računamo i dragi gledatelji, što nikada ne razmišljate.
Otprilike se danas zna da 50% odrasle populacije, što ste vjerojatno vi već sada, imate rezistenciju na inzulin. Dakle, rezistencija na inzulin znači da u vašem tijelu inzulin ne radi kako treba, da imate prekomjernu količinu šećera u vašem krvotoku. Problem je što su simptomi rezistencije na inzulin prilično neprimjetni dugi niz godina, pa vi toga uopće niste svjesni, dok na jednom malo neozbiljnije ne primijetite simptome i onda je situacija već prešla možda u sami dijabetes. Rezistencija na inzulin zajedno, dakle, djeluje katastrofalno na išijas. Dakle, vodite računa da vjerojatno već uz išijas imate rezistenciju na inzulin. I upravo vitamin B1 vam potiče zdravlje vašeg mozga, smanjuje, dakle, rizik ili smanjuje posljedice simptoma upale samoga živca i smanjuje rizik od dijabetesa. Zato on je izvanredno bitan za prirodno liječenje samoga išijasa. Možemo reći svaka stanica u tijelu, a tako i kralježnica, ne može pravilno funkcionirati bez ovoga vitamina. Možemo reći da vitamin B1 je topiv u vodi i koristi se u svakoj stanici u našemu tijelu. Posebno je važan za podupiranje razine energije i zdravoga metabolizma. Koristi se u kombinaciji sa drugim vitaminima B skupine koji čini vitaminski B kompleks za reguliranje važnih funkcija kardiovaskularnog sustava, endokrinog ili probavnog sustava. Dakle, vodite ovako računa generalno. Kada god razmišljate o vitaminima B skupine, njih je najbolje uzimati u kompleksu vitamina. I mislim da imate nekoliko verzija kako ih možete uzimati. Uzimajte uz hranu, ako znate što je zdrava hrana bogata vitaminima B skupine, ili ćete uzimati kvalitetne, napominjem, kvalitetne dodatke prehrane. Uzimate vitamin B kompleksa sa pojačanim, recimo preporučenom dnevnom dozom vitamina B1. Mogu vam reći, drugi puta kada vas počnu boleti lijeđa, nemojte odmah početi piti tablete. Prvo vaše tijelo počnete dodavati vitamine B kompleksa, specijalno vitamin B1. Uz kvalitetne dodatke prehrane ili namirnice, nutritivni kvasac, alge, spirulina ili kelp, sjemenke suncokreta, makadamija, orasi, crni grah, leća, organska soja, bijeli grah, grašak, govedina, šparoge, pastrva, losos, tuna su krcati vitaminom B1, o tome itekako vodite računa. I mi kad razmišljamo, kako bi rekao, mi danas znamo da su preporučene dnevne doze vitamina B1, ako ćete ih recimo uzimati u dodacima prehrani, negdje oko 1,1 do 1,2 mg za odraslu, dakle, populaciju. Dakle, to uzimate kada imate sami išijas. Dakle, nemojte uzimati tablete, pokušajte uzimati one kemijske tablete koje dobijete od vašeg liječnika, pokušajte uzimati vitamine pa vidite hoće vam pomoći. I apsolutno ću vam reći, uz vitamina B skupine uzimajte vitamin D. Jeste u kroničnom nedostatku ovoga vitamina. I apsolutno uzimajte vitamin E. I još jedna bitna napomena, funkcija vitamina B1 uvelike ovisi o magneziju, tako da vodite računa da ovaj vitamin uzimate uz adekvatne količine magnezija. To su još jedna od onih situacija ko veliki broj vas apsolutno ne zna. Da bi vitamin B1 radio adekvatno u tijelu, njemu treba magnezij. Dakle, hrana bogata magnezijem ili dodaci prehrane magnezije, vitamin B1. I vidjet ćete kako išijas izlazi na potpuno prirodni i siguran način. Dakle, drugi puta pokušajte ovo, pa ajmo malo svijet učiniti lakšim funkcionalnim za veliki broj osoba. Prirodno i sigurno liječenje išijasa u velikom broju slučajeva može vam pomoći sa ovim vitaminima, a rekao sam imalo ozbiljnije bolesti, vama trebaju medicinski stručnjaci koji koriste programe prirodnih liječenja i možete koristiti, što ću vam preporučiti, dakle, pravilne metode fizikalne terapije, ja vam to koristim desetljećima, one su vam jako dobre, ako su kvalitetni, imate medicinske stručnjake koje mogu aplicirati. Dakle, i ozbiljne oblike išijasa, fizikalna terapija, pravilna prehrana, pravilni prirodni lijekovi i recimo vitamin B1 može vam značajno pomoći kod ove situacije. Moji dragi gledatelji, kako ste se vi liječili od samog išijasa, možda vi imate kakve za nas savjete, pišite, komentirajte dolje ispod video zapisa. I pošto sam rekao, ovaj video zapis i ovaj išijas je zapravo najučestalija bolest modernog čovjeka vezano za kralježnicu. Podijelite, kom god sjetite se da imate bolesti leđa, podijelite ovaj video zapis pa da pomognemo što je većim brojem osoba u svijetu, a mislim da bi to mogli itekako. Moji dragi gledatelji, koji su još izvanredni prirodni lijekovi koji vama značajno mogu pomoći kod bolesne kralježnice, otkrite ovom video zapisu pored mene. Hvala najljepše što me pratite. Pratite me dalje, pratite moje emisije, dijelite i lajkajte pa se vidimo drugih sljedeći puta. Hvala lijepo, do drugi puta, lijepi pozdrav.